Poštovane dame i gospodo, dragi Splićani i Splićanke, evo, ja vas molim velikim pljeskom još jedan put pozdravite naše soliste Danijelu Pitarić i Sašu Jakelića. I naš orkestar Hrvatske ratne mornarice pod dirigentskom palicom majstra Tođa Čičevića. Hvala vam što ste u ovako velikom broju došli ovdje danas u prigodi proslave i obilježavanja 26. obljetnice Hrvatske ratne mornarice. Evo jedna pisma koju sigurno svi znate i koju ćemo večeras zajedno zapjevati. Može? Ajmo zajedno.